Dobar dan učenicima drugog C razreda. Evo danas ćemo demonstrirati kako proknjižiti sumnjiva i sporna potraživanja. U vašim udžbenicima primjer koji analiziramo nalazi se na strani 81, tekstualni dio zadatka, a na sljedećoj stranici, dakle nalog za knjiženje kojeg evo vidite ovdje. Pa evo, nadam se da ste naučili teoretski dio, što su to zapravo sumnjiva i sporna potraživanja, a danas ćemo prikazati kako takve događaje knjigovodstveno evidentirati. Prva poslovna promjena kaže da je kupcu Jadran iz Senja prodano proizvoda po računu broj 36 u iznosu od 32.000 kuna plus PDV. Dakle, na kupce uvijek iznos sa PDV-om knjižimo na dugovnu stranu. Iznos bez PDV-a je prihod koji knjižimo u iznosu 32.000 kuna na potražnu stranu. Ponavljam, prihodi kada nastaju uvijek se knjiže potražno. Obveza za PDV knjižena je na kontu 282 zbog stope poreza od 25%, također kao obveza na potražnu stranu. Iznos tog PDV-a koji je sadržan u iznosu od 40.000 kuna je ovih knjiženih 8.000 kuna. Dakle, standardna promjena koja se odnosi za prodaju, u ovom slučaju proizvoda, pa je zato konto prihoda knjižen na kontu 751. U drugoj poslovnoj promjeni kaže: kupac Jadran nije u roku podmirio račun iz prve poslovne promjene, pa je pokrenut sudski spor radi prisilne naplate. Knjiži se prijenos potraživanja od kupaca na sumnjiva potraživanja od kupaca u sporu. Evo, ovo nam je sada novi poslovni događaj koji sada prvi puta susrećemo, a knjižimo ga na način, dakle opis događaja je pokrenuti sudski spor, kupce njihovo potraživanje potražno, znači ovih 40.000 kuna iz prve poslovne promjene i nastaje knjiženi iznos na kontu 128. Dakle, tu treba biti 40.000 kuna, vidite da je pogriješka, jel da nema nikakvog iznosa. Dakle, na kontu sumnjiva potraživanja i potraživanja od kupaca u sporu. Dakle, ovdje ćete si nadopisati ovaj iznos od 40.000 kuna. Treća poslovna promjena kaže: knjiži se otpis potraživanja za dugovanje kupca Jadran koji je u sporu. Znači, treća poslovna promjena, knjižimo događaj, otpis potraživanja. Kako to knjižimo? Nastaje nam konto 129, znači ispravak vrijednosti potraživanja od kupaca, čime umanjujemo dakle tu vrijednost. Knjižimo 40.000 kuna na potražnu stranu i to iskazujemo na kontu 742, koji se odnosi na vrijednosno usklađivanje potraživanja od kupaca, dugovno dakle tih 40.000 kuna. Ova konta su nam nova, kao i konto 128, pa ih molim navedite u vašu bilježnicu. Četvrta poslovna promjena kaže da su podmireni troškovi sudskog spora u iznosu od 1.200 kuna i da tome svjedoči izvadak iz žiroračuna. Opis događaja je dakle za sudske troškove, vi možete i napisati podmireni sudski troškovi. Plaćeno je sa žiro računa 1.200 kuna, a nastao je trošak dakle koji se odnosi na upravne i sudske troškove na kontu 464 u iznosu 1.200 kuna. Peta poslovna promjena kaže: knjiži se terećenje kupca za troškove tog sudskog spora u iznosu ovih prethodnih 1.200 kuna. Pa dakle, knjižimo u petoj poslovnoj promjeni terećenja kupca za te sudske sporove koji su nastali. Kako to knjižimo? Knjižimo na kontu 129, znači na potražnu stranu, ispravak vrijednosti potraživanja od kupaca, znači raste mu to potraživanje, vidite kao i u trećoj poslovnoj promjeni. Sada znači dodatno još
duguje 1200 kuna taj kupac, zato knjižimo taj iznos, dakle ovdje to terećenje na potražnu stranu, a na kontu 128 knjižimo iznos dugovno 1200 kuna. Ako pogledate, znači peta promjena, knjiženje i promjena druga su zapravo što se tiče kontiranja jednake, znači vidite da nam kupac duguje 40.000 kuna, nije ih platio i sad ga još teretimo za 1200 kuna tih sudskih troškova. Šesta poslovna promjena kaže da je kupac podmirio konačno dug plus ove troškove sudskog spora i da tome svjedoči isprava, izvadak i žiro računa. I to vidite lijepo knjiženo, znači u šestoj poslovnoj promjeni, znači plaćeno je i dug i sudski troškovi, znači ovih 40.000 kuna plus ovih 1.200 kuna, to je onda ukupno 41.200 kuna. Zatvara se to potraživanje sporno, a novac sjeda na žiro račun. Znači vidimo da se sada ovaj konto 128, ranije je bio knjižen dugovno, seli na potražnu stranu jer je na taj način zatvoreno to potraživanje od kupaca. I u sedmoj poslovnoj promjeni kaže knjiži se naknadno naplaćeno potraživanje. Ovdje nam dolazi do nastanka izvanrednog prihoda. Dakle, kako knjižimo naplatu tog potraživanja koje je sada tek nastupilo? Knjižimo dakle konto 129 dugovno ovih 41.200 kuna i na potražnu stranu prihod jer su nam sada iznenada se pojavili.